O svim ovim pitanjima vezanima za školsku godinu koja je pred nama razgovaramo sa mojom prvom današnjom gošćom. To je Eli Pjaca Plavšić iz Foruma za slobodu odgoja. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan vama i vašim gledateljicama i gledateljima. Vaš dojam pripremljenosti sustava za početak nove školske godine, jeste li zabrinuti ili mislite da se sustav pripremio? Pa mislim da to ne trebam posebno napominjati, nisam zadovoljna, kao što vjerujem da nije zadovoljan nitko tko danas radi u sustavu odgoja i obrazovanja, ali i nitko od roditelja, jer naprosto nemamo dovoljno informacija s kojima raspolažemo. 12 dana je do početka školske godine, mi ne znamo hoće li djeca fizički krenuti u školu, hoće li oni krenuti u online nastavu, koji će od modela biti prihvaćen i kao što su sugovornici u prilogu rekli, dakle potrebna nam je hitna informacija i nekakve hitne smjernice o tome kako će ta školska godina izgledati. Tijekom cijelog proljeća uvjeravali su nas kako je online škola izvrsno rješenje. Međutim, čini mi se da kad se podvukla crta, prije svega učenici, ali i nastavnici nisu bili pretjerano zadovoljni. Pa, gledajte, sad teško je govoriti o nekakvom općem zadovoljstvu. Ja mislim da su se učitelji, učiteljice, odgojno-obrazovni radnici i radnice jako dobro snašli u datim okolnostima. Dakle, cijeli svijet se praktički našao u sličnoj situaciji i sve je bilo na nivou snalaženja. U početku je postojao jedan određeni entuzijazam. Krenulo se zbilja vrlo intenzivno, vrlo žestoko, sa puno tog, kako sam rekla, entuzijazma. Međutim, kako se stvar bližila kraju, došlo je do velikog, rekla bih, zamora i toga da ono što smo nekako uspjeli dobiti kao informaciju i od ravnatelja, ravnateljica s kojima sam surađivala i od učitelja, učiteljica je zapravo da ono što im je najviše nedostajalo je to da smjernice koje su dolazile od odgojno-obrazovnih vlasti, dakle od Ministarstva znanosti i obrazovanja, nisu bile dovoljno jasne. Oni su jako puno informacija dobivali iz medija. Dakle, kako bih rekla, dosta je bilo tih nejasnoća, bilo je potrebno iskoristiti ovo ljeto, naravno da se svi oni odmore, ali jedan pritisak određeni postoji, postoji jedna neizvjesnosti, postoji jedna želja da se informacije dobiju što prije. E sad, poznavajući i novog ministra, ali i njegovo prijašnje iskustvo, koliko je on možda ležeran, a koliko je odlučio sebi pojednostaviti možda priču i dovesti sve aktere pred gotov čin na način da im u posljednji trenutak predstavi pravila? Pa ovako, jako mi je teško, kako bih rekla, jako mi je teško to procijeniti. Ono što mi se čini je da definitivno, kao što su mnogi već i rekli, nije vrijeme bilo za godišnje odmore, vrijeme je bilo za ozbiljan rad. Mi smo već sada zapravo trebali imati te informacije. Ideja povjerenstva koje danas kreće sa radom po meni nije nužno loša, dakle to može biti jedno savjetodavno tijelo. Međutim, ono što je problematično je tu da zapravo neko treba preuzeti odgovornost, a čini mi se da ako imamo ovo savjetodavno tijelo, ministar treba preuzeti odgovornost i u suradnji sa epidemiolozima primarno donijeti neke odluke što se tiču nekakvog zdravlja djece i zapravo osiguranja tih nekih zdravstvenih uvjeta i pogodnosti unutar samog sustava. Po vašem mišljenju, što od onih ideja koje se vrte u javnosti bi možda moglo biti optimalno rješenje? Spominje se, na primjer, mogućnost da različiti razredi dolaze, na primjer, svaki drugi dan na nastavu, pa da se na taj način smanji interakcija između djece, a opet im se osigura interakcija unutar razreda. Govori se o tome da bi se recimo maske trebale nositi van razreda, dok bi u razredu kao zajednica razredna koja će se zajedno promatrati epidemiološki, djeca mogla lišiti tog opterećenja. Pa dobro, evo, uz ogradu da nisam epidemiologinja, dakle ne mogu baš odgovarati na ova zdravstvena pitanja. Ono što mi se čini važno su dvije stvari. Prvo, u lipnju je bivša ministrica, odnosno Ministarstvo obrazovanja, razvilo akcijski plan za provedbu nastave na daljinu koja govori o ova tri modela, dakle o tome ako nastava ide pretežno uživo, ako ide online i ako ide nekakav mješoviti model. Dakle, to je jedan vrijedan dokument na kojem su ljudi radili i čini mi se da bi na njemu trebalo graditi neku buduću priču. Ono što je problem, čini mi se generalno, je to što gledamo Hrvatsku kao jednu cjelinu, a zapravo nismo nekako individualno pristupili i županijama i lokalnim samoupravama i sa
samim osnivačima. Čini mi se da bi se tu trebalo nekako individualno pristupati, jer sve županije i svi gradovi nemaju iste uvjete. Naime, vi imate gradove i županije u kojima imate jako male škole, jako male razrede, u kojima imate jednosmjenske škole, dakle nekakvih 50% škola u Hrvatskoj radi u jednoj smjeni, tamo je moguće organizirati nastavu u dvije smjene i na taj način smanjiti broj učenika koji istovremeno borave u školi. Međutim, u gradu Zagrebu će naravno to biti puno teže, jer u gradu Zagrebu imate škole u kojima imate 28 učenika, u kojima mali broj škola radi u jednoj smjeni, a one koji rade u jednoj smjeni su zbog posljedica potresa će dobiti u drugoj smjeri učenike iz onih škola koje su oštećene trajno i za kojim će popravak trajati puno duže. Dakle, mislim da je jako loše ako ćemo donositi odluke na razini cijele zemlje. Mislim da je jako bitno da pristupimo individualno. Ono što je uloga države uvijek, pa tako i sada, je da osigura jedan okvir i da zapravo roditeljima pruži nekakvu određenu sigurnost, ali i odgojno-obrazovnim radnicima i učenicima, pruži im određenu sigurnost u smislu da im kaže da je sigurno da njihova djeca idu u školu, da su poduzeli apsolutno sve mjere koje trebaju kako bi djeca u školama bila zaštićena. To je po mom sudu uloga države. Druga uloga države je to da učiteljima, odnosno odgojno-obrazovnim radnicima i školama pošalje jednu jasnu poruku da se ove godine inzistira na određenoj fleksibilnosti kurikuluma, da država podržava autonomiju učitelja i svih onih koji rade u školi, da sami odrede na koji način će učenici u ovoj školskoj godini koja gradiva učiti, koje ishode učenja odabrati. I treća razina je ona razina škole. Dakle, škola će sama na temelju svojih nekakvih procjena i potreba vlastitih učenika trebati donijeti nešto što se u svijetu naziva kurikulum oporavka. Dakle, točno koje aktivnosti i koje mjere će poduzimati kako bi djecu sigurno vratili u školu, i to ne mislim samo u ovom zdravstvenom smislu, nego isključivo mislim tu u smislu zaštite njihovog mentalnog zdravlja i nekakvih socijalnih i emocionalnih poteškoća koje djeca možda imaju zbog tog dugog perioda gdje su bili doma, i zapravo će njima biti potreban jedan određeni period resocijalizacije. To mentalno zdravlje čini mi se da se poprilično zanemaruje, pogotovo kada razgovaramo iz perspektive statistike ovog svakodnevnog brojanja novo zaraženih, identificiranih, kontakata, samoizoliranih itd. itd. Mi imamo djecu koja kreću ove jeseni u prvi razred osnovne škole, imamo djecu koja kreću u prvi razred gimnazije. Vidjeli smo koliko je sve ovo bilo dramatično za maturante i za osmaše u lipnju, odnosno u svibnju, koliko se brige posvećuje, koliko se analizira upravo taj aspekt korona krize i utjecaj psihološki na djecu? Pa evo, ja sam već negdje u svibnju, kada je UNESCO izdao jedan dokument koji se zove Framework for Reopening Schools, dakle nekakav okvir za ponovno otvaranje škola, počela intenzivno raditi upravo na prikupljanju podataka o tome što mnoge zemlje svijeta rade u području povratka učenika u školu u nekim zemljama, a mislim i u našoj, u ovim nižim razredima, je to počelo već u svibnju i u lipnju. I moram reći da sam pogledala jako veliki broj i webinara i pročitala dosta veliki broj dokumenata, i jedna zemlja koja prednjači u tom području nekakvog kurikuluma, izrade tog kurikuluma oporavka, je upravo Velika Britanija, u kojoj se zapravo temi mentalnog zdravlja posvetila najveća pozornost. Dakle, ono što oni kažu je da će mnoge zemlje ići na to da zapravo kada se djeca vrate u škole, da se nekako pokušava nadoknaditi to izgubljeno gradivo i nekakve rupe u znanju, jer evidentno je da mnogi od učenika će te određene rupe u znanju imati zato što nisu fizički bili prisutni u školi. Dakle, mnoge zemlje su se upravo odlučile ojačati tu socijalnu i emocionalnu kompetenciju kod učenika, kako bi zapravo učenici dobili ponovno nekakvu vjeru u svoje učenje, kako bi se osjećali kompetentni u školi, kako bi zapravo imali informaciju o tome da će neko o njima brinuti i o tome da imaju određene zaostatke, da su bili u različitim uvjetima, da dolaze iz različitih sredina, da svi učenici nisu imali jednaku potporu od roditelja, da ne dolaze svi iz fantastičnih idealnih obitelji u kojima im roditelji pomažu, imaju vremena itd. Dakle, ta individualiziranost pristupa kod svakog učenika čini mi se da će upravo u ovoj jako neizvjesnoj školskoj godini najviše trebati doći do izražaja. Koliko su hrvatski nastavnici spremni na te izazove, koliko oni imaju podršku sustava da se nose sa svime onim što će ih dočekati nakon povratka u razrede?
Pa gledajte, jedna od karakteristika koju ja uvijek spominjem hrvatskog obrazovnog sustava je da ima izuzetno entuzijastične učitelje i nastavnika koji se uvijek snađu, pa će se snaći tako i ove godine. Međutim, u tome ne treba biti poanta. Njima je potrebna jako velika podrška. Ta podrška se ne odnosi samo na to da im država sve prepiše, jer ja mislim da nije to ni potrebno. Dakle, ta podrška se najviše odnosi u tome da im se vjeruje, da se vjeruje i da im se pruži određena autonomija i to da se njihova profesija konačno počne cijeniti u društvu, zapravo da oni kao nekakva profesija imaju to određeno dostojanstvo za koje su se u krajnjoj liniji ne tako nedavno, dakle već prošle godine, štrajkom i željeli izboriti. Koliko su spremni? Pa ovako, ja mislim da je u ovoj situaciji jako teško biti spreman ako nemate osnovne informacije. Evo, svi mi koji radimo negdje u tom sustavu, bilo kao ovako, ja bih rekla možda čak malo i izvan sustava, pokušavamo nekako tome doprinijeti. Evo, ja mogu reći sa strane Foruma za slobodu odgoja da mi pripremamo upravo publikaciju koja će početkom sljedećeg tjedna biti dostupna svim školama, koja se upravo tiče vrlo konkretnih prijedloga, koraka i aktivnosti koje je moguće poduzeti pri povratku u školu, a vezane su uz taj kurikulum oporavka koji sam već spomenula. Dakle, kako stvoriti školu kao zajednicu, kako reagirati na određene nedostatke u znanju, s kojima će se učenici vraćati, koliko je vremena otprilike potrebno da bismo ponovno izgradili taj nekakav razred kao zajednicu i kako uopće razviti nekakve strategije učenja i poučavanja kako bi učenicima olakšali. Najgore je ako imamo ideju da se u školu vraćamo, da će u školi biti teško, krvavo, da će se svi jako mučiti. Dakle, mi moramo i roditeljima i učenicima, odnosno i učitelji i nastavnici i obrazovne vlasti poslati poruku da smo svi skupa u tome nekako zajedno i da zapravo na tome trebamo zajedno raditi i da ćemo svima nastojati olakšati, a ne još značajno težati život. Također je naravno i pitanje kako će se u novim okolnostima snaći i roditelji, ni oni ne funkcioniraju u istim okolnostima. Za početak na jednoj razini koja se možda nekom može činiti banalna, ali s druge strane može biti ozbiljan financijski izazov, možda za neke roditelje nepremostiv. Djeci će vrlo vjerojatno biti potrebne maske od dostupnih maski na tržištu. Čini mi se da je trenutno najoptimalnije koristiti kirurške maske, međutim one se ne bi trebale koristiti više od 2-3 sata u komadu. Znamo kakva je trenutno njihova cijena na tržištu. Čija bi odgovornost trebala biti opskrba maskama djece u hrvatskim školama s obzirom na to kako je ustrojen cijeli državni sustav? Gledajte, mi stalno nekako imamo tu ideju naše škole u kojoj ide taj neki prosječni učenik koji ima prosječno obrazovne roditelje sa prosječnim primanjima. Međutim, i zapravo smo rijetko kada socijalno osjetljivi. Čini mi se da država definitivno i država u suradnji sa osnivačima škola, dakle lokalnom upravom i samoupravom, mora napraviti način da svim učenicima omogući inače jednake šanse, a sada kažem po pitanju maske isto tako. Dakle, po mom sudu bi to trebala biti odgovornost države, ali ne zaboravimo i osnivače. Također je naravno i pitanje onda općenito koliko su svi oni koji usmjeravaju čitavu priču vezanu za funkcioniranje Hrvatske države svjesni izazova i delikatnosti situacije u obrazovnom sustavu, da nisu dovoljno. Vidjelo se i na prošlogodišnjem prosvjedu, jer teoretski obrazovanje u Hrvatskoj je jednako dostupno svima, u praksi to je daleko od ove teze. Da, nažalost, i to se posebno vidi, mislim, to se vidi naravno, oni koji prate znaju da imamo jako velikih problema upravo po tom pitanju i po pitanju nekakve inkluzivnosti našeg odgojno-obrazovnog sustava, ali to je jako došlo do izražaja upravo u vrijeme nastave na daljinu. Vi imate učenike iz manjinskih zajednica, učenike, djecu izbjeglice, imate učenike s teškoćama koji su zapravo na neki način bili ostavljeni po strani, odnosno sva usmjerenost rada na njih se ticala isključivo nekakve individualne odgovornosti svakog učitelja, svake škole, svakog ravnatelja. Imate fantastične primjere od nekih škola koje su, na primjer, imale određena dežurstva u školi ili išla na kućnu adresu tim učenicima kojima je određena pomoć trebala. Međutim, to se temeljilo isključivo na nekakvim individualnim inicijativama i na tome kako ono, neko najbanalnije možda ko je kakav čovjek i koliko želi kome pomoći. Međutim, ta stvar nije bila sustavno riješena, ni po pitanju dostupnih materijala,
materijala, niti po pitanju, ako se sjećate onih video materijala koji su kružili, niti po pitanju škole na trećem programu Hrvatske televizije. Dakle, oni su nekako bili, nažalost, ostavljeni po strani i čini mi se da to bi trebao biti jedan od prioriteta, jer nastava na daljinu nije prošlost, ona je vrlo vjerojatno budućnost, barem u nekom obliku i modelu, i vrlo je vjerojatno da ćemo sa njom morati nekako naučiti živjeti i morat ćemo je poboljšati. Sami ste rekli, hrvatski nastavnici puni su entuzijazma, spremni su postići maksimum. Vaš dojem, prije svega kao stručnjaka koji nastoji napraviti ono što se često naziva finim podešavanjem sustava i ukazati državnoj administraciji na možda neke rupe koje ostaju nakon onog planiranja na nacionalnoj razini. Imate li dojam da vas slušaju, odnosno da su spremni saslušati vaše argumente? Ma gledajte, što se tiče obrazovne politike, imam tu naravno svakakva iskustva, većim dijelom negativna, ali da vas sad s tim ne zamaram i da ne budem uvijek kritizer sustava, treba svima dati priliku. Meni je puno važnije iz perspektive organizacije iz koje dolazim i onoga što radimo je da dajemo podršku onima kojima ona konkretno treba, a to su učitelji i nastavnici. To radimo kontinuirano. Evo, već sam spomenula i taj niz webinara i seminara koje smo odradili upravo na temu ponovnog otvaranja škola, i to još u lipnju i u srpnju. Radimo s ravnateljima, osluškujemo njihove potrebe, pokušavamo reagirati na ono što trebaju kao jedna mala organizacija koja dolazi iz Hrvatske, i puno je takvih organizacija koje u Hrvatskoj rade na tom principu. Tako da, kako bih rekla, 20 godina se bavim ovim poslom i ono što sam definitivno naučila je da smo puno vremena izgubili upravo na ovu nekakvu, uvjetno rečeno, zagovaračku perspektivu, odnosno ideju da možemo promijeniti ili utjecati na obrazovne politike, i to se nije pokazalo dovoljno efikasno, u tome nismo bili dovoljno uspješni, ali mislim da ovaj rad na terenu, da smo u njemu prilično uspješni, i to učitelji i nastavnici prepoznaju, i mi sa tim dijelom zaista, mogu reći, nemamo nikakvih problema i pokušavamo zbilja odgovoriti na njihove potrebe. Za sam kraj samo još zamolit ću vas da komentirate dvije inicijative. S jedne strane, pojavljuje se inicijativa onih koji smatraju da je ovo prilika u kojoj možda treba radikalnije reformirati obrazovni sustav, okrenuti se projektnoj nastavi ili onome što se naziva hibridnom nastavom, u kojoj bi se djecu poticalo da možda u nekom vremenskom periodu intenzivnije se bave kroz neki projekt jednim predmetom, na taj način ih potaknuti da na suvremeni način možda pristupaju. S druge strane, pojavile su se ideje o takozvanom homeschoolingu, odnosno obrazovanju kod kuće, koje potencijalno mogu biti opasne po pitanju građanske svijesti, prije svega, čini mi se, i pristupa djeci stvarnim činjenicama i savladavanju kritičkog pristupanja uopće svemu onome što će raditi u životu. Dobro, sad ste otvorili dvije teme o kojima bi mogli dva dana raspravljati, ali evo, probat ću vrlo kratko odgovoriti. Što se tiče reformiranja sustava, dakle, po meni dilema koja dolazi u svakoj krizi, kada je obrazovanje u pitanju, a nije ovo niti prva, vjerojatno niti zadnja obrazovna kriza u kojoj ćemo se naći, je želimo li se što prije vratiti na staro i zapravo započeti ispočetka tamo gdje smo stali, ili ovo vidimo kao nekakvu priliku da reformiramo školu. I to po meni možda čak nije pitanje toliko za obrazovne vlasti, jer oni će ići nekim svojim tempom. Meni je to više pitanje za školu, ali da bi škola to mogla, ona mora dobiti svoju autonomiju. Ovo što ste spominjali, primjere projektne nastave i tako dalje, mnoge škole već tako i rade, ali ideja reforme obrazovanja, kako je ona bila zamišljena strategijom, sad već, ja bih rekla, prahistorijskom znanosti i obrazovanja, koja je donesena 2014. godine, je bila upravo to, a to je da napravimo jednu drugačiju školu, da ne radimo kozmetičke promjene nekakvih papira, kurikuluma i tako dalje, nego da naprosto napravimo jednu pravu restrukturizaciju škole kao, pa reći ću, čak i ustanove. Ovo drugo što me pitate oko ideje homeschoolinga, odnosno obrazovanja kod kuće, to je naravno nešto što u Hrvatskoj ne postoji, ali postoji u nekim okolnim zemljama. To je jedna kontroverzna tema. Dakle, ona ima i svoje prednosti i mane, i naravno pitanje je na koji način se ona regulira. Na primjer, u Sloveniji ona regulirana na način da imate nacionalni kurikulum koji učenik
kod kuće mora pratiti, on polaže te centralizirane ispite i tako dalje. Imate zemalja u kojima je taj sustav puno slobodniji. Što se tiče nekakvog mog mišljenja o tome, ja uvijek jesam za pluralizam u odgoju i obrazovanju, međutim, to nije nešto što možete preko noći napraviti. Potrebno je zbilja jako dobro razmisliti o tome koji bi model Hrvatska usvojila kada bi se uopće bavila pitanjem homeschoolinga. Ali ja moram nešto drugo reći, a to je da su državne škole u Hrvatskoj kvalitetne, da one imaju jako veliki potencijal, da one mogu biti izvrsne institucije, ali da je za to potrebno vjerovati u ljude, ali je i potrebno ulagati značajna financijska sredstva, ne samo u infrastrukturu, nego opet u ljude. Pitanja koja, kao što ste sami rekli, ostaju dalje pred nama. Za danas vam hvala na gostovanju. Eli Pjaca Plavšić iz Foruma za slobodu odgoja bila je naša gošća. Hvala vama na pozivu.